Zanima me što je sa austrijskim zadrugama koje nelegalno su poslovale u Republici Hrvatskoj i ubacile 20.000 ljudi u jednu agoniju iz koje jednostavno nema izlaska. Radi se o ovrhama, radi se o uništenjima obitelji i kada tome dolazi kraj, kada će se zabaviti hrvatski mediji sa ovim? Evo hrvatskog medija koji se tim bavi, Hrvatska televizija, emisija Što vas žulja, 100-tinjak izgubljenih kuća, vikendica. Nažalost, vjerojatno i zbog istog problema počinjeni suicidi. To je sve ovako sažetak priče koju ćemo pogledati o ovom problemu. Stotinjak hrvatskih građana već je izgubilo svoje kuće, vikendice, nakon što su dignuli kredite u spornim austrijskim štednim zadrugama. Zbog gubitka vlastitog imetka bilo je navodno i suicida na šibenskom i primoštenskom području. U teškoj financijskoj drami i paklu našao se i Tonči Mačukat. On je jedan od brojnih naivnih ljudi koji su podigli kredit u Austriji prije gotovo 8 godina, a danas bi mogao ostati bez kuće. Tončiju je trebao kredit do 100.000 eura. U Hrvatskoj je mogao dobiti kredit do 40.000. Spletom okolnosti, dobri prijatelji ga savjetuju kako se obratiti jednoj štedionici u inozemstvu. Spletom okolnosti sam bio prijatelj sa čovjekom koji je držao kafić, koji me, znajući moju nevolju, kontaktirao sa gospodinom Zvonkom Iljadicem iz Šibenika, knjigovođom, rekavši da mi on to može pomoći jer ima on tamo poznate, radi sa bankom vani u Austriji i to. Kaže, ja ću te kontaktirati sa njime. To biješe, rekao, 2006. godine. Ja kažem, dobro, imam kuću, dajem u zalog, imam kuću etažiranu, 2 stana, cirka 90 kvadrata i poslovni prostor isto tako, jedan građanski teren, znači imao sam sa čime da pokrijem eventualno kredit ako se naloži potreba da vratim za cijelo. Nije mi palo na pamet da 15 godina vraćane su bile ogromne kamate, za koje sam bio svjestan. I oni su u razgovoru, kao prijateljski, nagovarali ljude da bi bilo zgodno da uzmu kredit, gledali kome je potreban kredit, a da taj kredit u našim legalnim bankama ne može realizirati i ljudi su pristajali na to jer navodno je povoljan i navodno je povoljna kamata. Mačukat, sav sretan što će riješiti svoje financijske probleme, pokušava dobiti odgovore kakav je otplatni plan, što ako hoće ranije vratiti zajam. Na moje insistiranje, na moje upite i napis jedan skript sa cirka 10 pitanja da mu objasnim. U slučaju prijevremene otplate, koje kamate, sve skupa, ništa mi nije, sve što muljao se ne svim tam, to će dobiti kompletno u banci u Austriji, u Raiffeisenu, ništa mi nije konkretno rekao. Međutim, ja u potrebi za šoldima, za kešom, slijede sa njegove upute. U međuvremenu napravljena je procjena kuće i to 10-struko manje od realne vrijednosti. Sa odvjetnikom je pripremljen ugovor, a sve je potpisano kod javnog bilježnika. Nakon toga s posrednikom Mačukat odlazi u Austriju gdje će dobiti novac. Ja vidim gore logo Raiffeisen banka. Ušao sam u Raiffeisen banku. Dakle, banka kao takva koja ima svoje renome, koja ima svoja pravila, država je pokrije i to. U foajeu banke, gospodin Stepan Grabovac, davši mi na potpis ugovora na njemačkom jeziku na potpis i na moj upit, oprostite, šta potpisujem, želim da vratim, želim da znam šta potpisujem, ja sam čovjek kredibilan. On mene po ramenu potapša, kaže, budite bez brige, Mačukat, kaže, sve to klasika, svi su gledali, kao ljudi su pretežno gledali u nevolji, di su novci, a vi pitate šta potpisujete. Ne gledate sve da ja kažem, da znam gdje je moj potpis sam. I onda mi on, kad se ja to potpisao, on je to u foajeu Raiffeisen banke. Ja sam računao da je on bankar ili partner. To je, znači, službena osoba, ja u banci, donija papire i on meni kaže, vi hoćete cija iznos u žep i hoćete neki dio, međutim, sa ovom prijatelju si isto jedan određeni dio pokrivši sa moje nekretnine, pa se njemu digao i tako mi je dao u kešu 30.000 eura. Problemi nastaju nakon godinu, 2 ili 3, kako kod kojeg čovjeka. Problemi nastaju upravo kad njihova situacija više nije takva da ne mogu pratiti svaku ratu.
A svako zakašnjenje od 2, 3, 5 dana se ukamačuje. To je kamata takozvana po dospijeću, bez obzira na onu kamatu na koju oni znaju. I onda se takav iznos s kamatom pribraja glavnici i na to opet ide kamata. Pri traženju otplatnog plana oni uvide da njihova otplata glavnice miruje, da oni plaćaju samo kamatu. Počeli su se pitati zašto. Ljudi ne znaju uopće što su potpisali. Radi se o solemnizaciji koja je gotovo potpuno kriminalna. Javni bilježnici su kriminal potpisali, ljude su uveli da potpišu kriminal koji je postao jednostavno izvršni akt. I ljudi kasnije kad su tražili pravoditelja da počne što su oni potpisali, ostali su ljudi su izvan sebe. Mi imamo s ljudima razgovore koji su napola nadrogirani, jednostavno ne mogu doći sebi što su potpisali. Mnogi dan žive u bunilu da će vratiti to još uvijek. Oni tu gotovinu nose s posrednikom u automobilu preko granice gdje ih niko ne gleda. Posrednik im savjetuje da slučajno ako ih neko od carinika zaustavi i tako, da kažu ili da negiraju da bilo što imaju ili da je to novac za liječenje i tako. E sad, čega nisu bili svjesni? Ljudi nisu bili svjesni da ako legalno dobijaju kredit, da ga dobijaju u poslovnici. Bilo zadruge, bilo štedionice, bilo banke, koja mora biti registrirana u registru Trgovačkog suda u Republici Hrvatskoj. Da bi bila registrirana u registru Trgovačkog suda mora imati odobrenje Hrvatske narodne banke. Tad može normalno i legalno dobiti kredit. Ovo je već pokazivalo, odnosno bio jedan znak da taj kredit nije legalan. Tončiju Mačukatu sve je postalo jasno kada je pokušao prodati kuću kako bi vratio u cijelosti kredit jer više nije mogao vraćati velike kamate. U agenciji su mu rekli da je na njegovoj kući aktivna blokada, da zapravo više nije vlasnik kuće. Jedino što mu je preostalo obratiti se udruzi Ambasadori mira, koja se zadnjih mjeseci trudi pomoći ljudima pravno i savjetodavno, kako izbjeći ovrhe i doći do nadležnih institucija u Hrvatskoj koje bi trebale zaštititi svoje građane. Traže odgovor i od HNB-a. Zašto nisu zaustavili takve štetne zajmove? Oni opravdavaju ukoliko se što dogodilo da se moglo dogoditi temeljem nekakvih liberalnih zakona i tako dalje između Hrvatske u 2009. Mislim, nema šta bi moglo opravdavati da se prenosi po 500.000 eura preko granice. Raiffeisen banka se ograđuje od svega. Jer da je to potpuno druga pravna osoba i da te zadruge nisu dio Raiffeisen banke. Čak i u samom registru Trgovačkog suda u Grazu vidljivo je da u registru piše poticaj gospodarske djelatnosti. Dakle, ne kreditno poslovanje i ne u inozemstvu. Apsolutna istina je da mnogi ljudi mi tvrde danas, s kojima sam razgovarao, koji su žrtve tih zadruga i žrtve tih banki, zapravo da bi bilo bolje da su uzimali novce u kamatara, jer da su znali ovo što im se sprema, da jednostavno ima zaštitu i poleđinu u samom zakonu Republike Hrvatske gdje ima nekoliko ključnih javnih bilježnika, znači sve po 15 javnih bilježnika, 15 odvjetnika koji su to izvršavali, 15 posrednika, najmanje ja kažem. Dakle, jednostavno, i to su sve prijatelji sa uglednim hrvatskim političarima i SDP-a i HDZ-a. Dakle, oni su upali u jednu zaštitu sustava gdje su oni potpisali kod javnih bilježnika akte koji nisu bili solemnizirani. A čiji nisu bili solemnizirani, oni nisu bili prevođeni. Ljudi su naivno iz neznanja potpisivali štetne ugovore, takozvane fiducije, i zapravo kada bi dobili zajam, izgubili su nekretninu. Potpisali su ovršnu ispravu. Može li se to na sudu osporiti, navodno ovisi o sucima. Još uvijek se čeka odgovor i USKOK-a, kojim je proslijeđena prijava protiv spomenute štedionice. Odgovor se čeka od ministra pravosuđa, ali i ministarstva financija.
Najavljuju se nove akcije u Zagrebu prevarenih ljudi, no možda je jedino svjetlo nade koje tinja početak istrage u Austriji protiv spomenutih štedionica. Razmjeri nove bankarske pljačke uspoređuju se navodno sa slučajem Hypo banke u regiji. Nažalost, u pravilu su uvijek žrtve građana.